Dobar dan, dragi gledaoci. Dobrodošli u našu malu kuhinju. Današnji prijedlog, oslić u sosu od naranđe. Znači, tu je oslić, tu je džus, friška naranđa, kao prilog carsko povrće. Pa da krenemo. Znači, oslić sam ja ovdje već prethodno u limunovom soku. Naravno, nacijedio sam friški limun. Zarezao oslić da taj limun prođe, da ga upije. Naravno, začinio sa raznim začinima. I znači sad na dobro vrelo ulje stavljam ovog oslića. Evo ga. I to je to. Dok se oslić naravno prži, ovdje ću pripremiti ovu svježu naranđu. Tu je naravno i džus. Evo, dragi moji, ja sam u međuvremenu ribu izvadio na jedan ubrus i u ovoj istoj tavi ću da napravim sos od naranđe. Dosuću ovdje ovaj džus. I sjedit ću jednu svježu naranđu još. Ovdje imam malo gustina, znači da bi ipak dobili malo gušći taj sos, moramo na neki način to napraviti. Najbolje je da uzmemo malo gustina, naravno. A ovdje na malo maslaca ću napraviti carsko povrće. Evo, dragi moji, ručak je gotov. Bio je to, znači, današnji prijedlog, dragi moji, bio je to oslić u sosu od naranđe, kao prilog carsko povrće. Nakon tog laganog ručka uzmite medenjake od naše kolija, zalijte sve, kad je već lagan ručak, neka bude i kraj lagan, uzmite laganeze od naše tuzlanske pivare. Hvala vam na gledanju i do kuhanja.